Kao što je bilo najavljeno, Hrvatska ozbiljno planira uvesti obvezni vojni rok. Ja sam dobio, naravno, kao ministar zadatak. Taj zadatak zajedno sa načelnikom oružanih snaga i sa oružanim snagama razvijamo i uskoro ćemo imati tri prijedloga koje će razrađivati tri scenarija, to jest tri moguća načina dužine vojnog roka. On kad bude bio gotov, oni bi trebali biti vrlo brzo biti gotovi, idući tjedan bi to trebali imati, ja ću to naravno onda uputiti i premijeru i predsjedniku na uvid da vide i naravno s premijerom dogovarati daljne korake, kako i na koji način i od kada provoditi vojni rok. Što bi se zadržavalo to? Postoje nekakvi rokovi, 3 mjeseca? Da, naravno. Pa gledajte, u ovom trenutku nećemo licitirati sa mjesecima, ali to je naravno sve najviše zanima. Nevjerojatno je u biti da javnost više zanima koliko će to trajati nego sadržaj te obuke, a to nije smisao toga. Znači, nije smisao koliko će obuka trajati, koliko će trajati vojni rok, nego koliko će on biti učinkoviti, koliko će biti efektivan. Ove godine naravno nećemo stići ga početi provoditi, jer je potrebna ozbiljna infrastrukturni zahvati unutar sustava objekata oružanih snaga, znači govorimo o vojarnama, smještajnim kapacitetima, veliki projekat logistički, naravno i financije, i pripremiti to sve ne može se napraviti, znači to nije jedan onako posao, ajmo usputo napraviti, to je jedan ozbiljan posao koji se mora dobro pripremiti, dobro organizirati i kad krene onda ne smije biti nikakvih zastoja. Tako da evo, vrlo brzo ćemo predstaviti prvo onima koji to trebaju vidjeti, kada bude i politička odluka oko toga bila usaglašena, nakon toga idemo onda s time naravno i u javnosti.